još jednu konferenciju za medije. Ja bih evo možda uvodno kazao, danas smo malo zakasnili zbog toga što smo i kolega Beroš i ja bili na sjednici vlade. Vidjeli ste ili bili vaši kolege koji su pratili rad vlade, da je vlada donijela jedan cijeli set mjera, prije svega gospodarskog karaktera, jer u situaciji kad se planiraju rigoroznije mjere vezane za provođenje epidemioloških mjera u Republici Hrvatskoj, naravno da to treba pratiti sa odgovarajućim i financijskim i socijalnim, sektorskim, horizontalnim mjerama kako bi hrvatski ljudi što manje osjetili i imali što manje štete vezano za ovu situaciju sa kojom smo se svi suočili. Ja bih također kazao da jedan od zakonskih prijedloga je, kao što smo i najavljivali, vezan za činjenicu da mijenjamo jednu odredbu u Zakonu o sustavu civilne zaštite koja će našem stožeru omogućiti donošenje operativnih i odluka i uputa koje će se primjenjivati na cijelom teritoriju Republike Hrvatske. Naravno, uvažavajući specifičnosti naših lokalnih sredina. Međutim, sad smo u toj fazi kad se stvari moraju malo jače centralizirati s obzirom na to da sve naše ustrojstvene jedinice, prije svega stožeri civilne zaštite koji su od danas aktivirani i na nižim razinama od županijskih, mogu biti cijelo vrijeme operativni. Naravno, i oni će biti sastavljeni od predstavnika onih službi koje će u tom trenutku i u toj sredini biti najpotrebnije kako bi se provodile uspješno ove mjere koje planiramo. Te mjere ste uglavnom već čuli, mi ćemo ih sutra predstaviti. One su vezane i za zabrane javnog okupljanja i za ograničavanje, odnosno privremenu obustavu rada ugostiteljskih objekata, nekih drugih uslužnih djelatnosti. Tako da to su mjere koje su već bile u pripremi i mi ćemo sa time ići. Već sutra ograničit ćemo ih privremeno na 30 dana. Nadamo se da ih nećemo morati produžavati, ali sve to sa onim osnovnim ciljem da se smanje mogućnosti socijalnih kontakata, da jednostavno se minimiziraju situacije u kojima može doći do daljnjeg širenja virusa među pučanstvom, a pogotovo kad govorimo o našim starijim sugrađanima, za koje naravno pripremamo ne samo uputu da se ne kreću izvan svojih stanova, domova, već naravno treba organizirati i cijeli set mjera kako bi se za njih osigurala i opskrba i liječnička skrb s obzirom na situaciju u kojoj bi se mogli naći. Dakle, sutra ujutro će ovdje biti predstavnici Hrvatskog crvenog križa koji će vam objasniti kako su se oni organizirali upravo u ovoj akciji pomaganja onima kojima članovi obitelji ili drugi u ovoj situaciji ne mogu biti od pomoći. Što se tiče drugih stvari koje stožer radi, dakle, ovi konvoji kojima osiguravamo da se nesmetano odvija promet roba, što je također jedna od vitalnih mjera u ovom trenutku, se odvija dobro. Danas je negdje 711 kamiona prošlo kroz teritorij Republike
Švedske, sjećate se da kad je nastupila ta svojevrsna kriza na granici između Italije i Slovenije, bilo je 700 kamiona, dakle to se odvija na način kako je i zamišljeno u suradnji sa susjednim državama. Također se ono što sam jutros najavio, sa Slovenijom smo postigli dogovor o tome da se zatvori 27 graničnih prijelaza za pogranični promet. Dakle, ovi glavni ostaju prije svega za teretni promet otvoreni, ali ovi 27 za pogranični od dana smo zapravo zajednički odlučili da zatvorimo kako bi se lakše nosili sa epidemiološkom situacijom i u Hrvatskoj i u Sloveniji. U ovom trenutku traje sastanak šefova i država, šefova država i vlada članica Europske unije, na kojoj sudjeluje i naš premijer u svojstvu predsjedatelja Europskog vijeća, i na tom sastanku će biti razgovora o mjerama vezanim za ograničavanje ulaska državljanima trećih zemalja na teritoriji Europske unije i još nekim temama, prije svega kad govorimo o stvaranju određenih zaliha i proizvodnji, stvaranju rezervi medicinske i zaštitne opreme za države članice Europske unije. Tako da sutra ćemo imati i ili već večeras neke dodatne informacije kad govorimo i o tom aspektu ove situacije sa kojom se nosimo. Evo sad bi dao riječ ministru Berošu, pa dalje. Hvala gospodine potpredsjedniče. Evo ovako, osnovno što vam želim reći je da u ovom trenutku imamo 4 nova pozitivna bolesnika detektirana u klinici za infektivne bolesti, što znači da je njihov ukupan broj 69. Ukupno imamo 1109 testiranja, od kojih je 50 u tijeku. Nešto veći broj testiranja ukazuje upravo na to da epidemiolozi postupaju u svim ovim slučajima za koje već znate i najuže kontakte šalju na testiranje, a isto tako očekivano epidemiološka situacija će sljedećih dana biti drugačija. Međutim, usprkos toga, činjenica je da ako kompariramo naš porast i našu krivulju rasta broja oboljelih sa nekim drugim zemljama u okruženju koje su imale dupliciranje broja njihovog bolesnika u kraćem vremenu, ovo daje određeni optimizam i ukazuje da su naše mjere koje provodimo do sada učinkovite i što je najvažnije da smo ih proveli pravodobno. Sve te mjere utemeljene su na stručnim pretpostavkama i samo se time vodimo. U svakom slučaju, sama činjenica o broju oboljelih ukazuje na ono što smo već jutros rekli, da ulazimo u treću fazu naše obrane, što znači da smo otprilike na pola puta. Zdravstveni sustav se mobilizira, opsežne organizacijske i logističke pretpostavke za uspostavu primarnih, sekundarnih i tercijarnih centara su u tijeku. To nije lak zadatak, ali se nosimo s time. Puno je ljudstva i materijalno-tehničke opreme koje se mora mobilizirati. Međutim, s obzirom na ovakvu epidemiološku sliku, situacija je i više nego kontrolabilna. Ono što sam vam još želio reći, da kao i uvijek apeliramo na sve naše građane, jer kao što je rekao gospodin potpredsjednik, pridržavanje ovih uputa, znači održavanje distance, izbjegavanje javnih okupljanja, isto tako i osobna higijena i izbjegavanje kontakta sa ustima, nosom i očiju je od osnovne važnosti. Na taj način sigurno ćemo spriječiti daljnju progresiju bolesti, daljnje širenje ove epidemije i omogućit ćemo zdravstvenom sustavu koji u ovom trenutku još nije jako opterećen da bude adekvatan i da pravodobno odgovori svim izazovima koji su pred nama. Evo ga, toliko od mene. Hvala lijepa, potpredsjedniče.
predsjedniče, dobro večer. Nekih novih pojedinosti i novosti o bolesnicima za sad i dalje. Imamo sreću da je većina sa blagim oblicima bolesti. Jedan jedini bolesnik koji se nalazi kod nas i dalje srednje težak, teži, bez promjena značajnih u njegovom statusu ili na bolje ili na lošije. Ono što bih željela reći za našu klinicu je da nakon određeno vrstvo reorganizacije, što se tiče infrastrukture i dolaska i tako dalje, na ulazu u bolnicu će biti postavljeni punktovi gdje će se raditi trijaža i onda se dalje uključivati bolesnici ili će im se uraditi samo briz, bit će poslani doma, dio će ih biti koji imaju značajnije simptome uključen na dalji pregled ili na hospitalizaciju ukoliko za to bude potrebe. Ono što želim apelirati sada kad su se uspostavili punktovi u gradu Zagrebu i kad imamo dodatnu dijagnostiku također i u gradskom zavodu za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar, molim i sve građane koji imaju blaže simptome, a i liječnike koji će raditi u domovima zdravlja, da te bolesnike zbrinjavaju u domovima zdravlja, da briseve onda šalju u gradski zavod i da te osobe će onda, ako se uspostavi pozitivan test, oni će biti pozvani dalje i dalje će po potrebi biti pregledani u klinici. Dakle, molim da veliki broj ljudi sa vrlo blagim simptomima, dakle, malom vjerojatnošću da jesu zaraženi, ne idu ravno u zarazno, molim da se distribuiraju po domovima zdravlja, a svi oni koji budu ozbiljno bolesni treba ih uključivati k nama na pregled i na dalje. Hvala. Dobar dan želim svima. Čuli ste da imamo 4 nova slučaja tijekom dana, dakle u epidemiološkoj situaciji nema nekih bitnih promjena. Bilo je jutros postavljeno pitanje, pa da odgovorim na to, dakle osim gradova u kojima smo do sada imali oboljele, a to su Rijeka, Zagreb, Varaždin, Sisak i Karlovac, to u isti možemo dodati još 2 grada, to je Slavonski Brod i Zabok. I dalje je situacija takva da za pacijente imamo ili povratak iz inozemstva ili da su bili u bliskom kontaktu sa nekim oboljelim koji se vratio iz inozemstva. Dakle, nemamo ovih onih epidemioloških promjena koje bi ukazivale na lokalnu transmisiju bolesti. Jutro sam naglasio potrebu da zaštitimo ove najosjetljivije skupine stanovništva, starije ljude, kronične bolesnike, imunokompromitirane i druge. A sada bi napomenuo težinu epidemiološkog posla. Dakle, mi u ovom trenutku imamo više od 10.000 ljudi koji su u samoizolaciji, imamo 670 ljudi koji su u kontaktu. To je vrlo težak posao za epidemiologe da to sve drže pod kontrolom i apeliram na sve građane da se drže preporuka koje su dobili od epidemiologa, odnosno da se drže mjera koje smo i objavili na web stranicama i stavili na plakate, a dakle, to je prije svega samoizolacija u kući, dakle kućna karantena, izbjegavanje izlazaka, izbjegavanje kontakata sa ukućanima i sa bilo kim drugim. Hvala. Evo, izvolite. Bilo je dosta upita, zapravo zanima se što sa samim trudnicama, tako da se, kako nam postupno koliko su one zapravo ugrožene ukoliko dođe do zaraze i što ukoliko dođe do zaraze dvaju roditelja, kako zbrinuti kasnije djecu koja su... Da. Možete prema kamerama samo ako nije problem. Dakle, prvo pitanje je za trudnice. Za sada nema značajnijih podataka da su bili teži oblici bolesti, međutim to je uvijek stanje koje može biti i uzrokovati različitim komplikacijama. U svakom slučaju trudnice se trebaju obavezno javiti na pregled svom liječniku, a može se obaviti konzultacije s nama i prema stanju će se procijeniti hoće li biti hospitalizirane, za početak vjerojatno da. Što se tiče djece, to je više pitanje za socijalni dio i taj dio vam ja ne mogu reći što će, gdje će se smjestiti djece. Hoće li biti kakve sankcije za neodgovorne liječnike u našim koji su zapravo ugrozili
bolnice i sve kolege i pacijente i kakve ćete sankcije? I ako možete reći koliko ih je točno i u kojim su bolnicama? Hvala vam na tim pitanjima, ali dozvolite mi samo da kao određeni kuriozitet dodam još nešto referirajući se na vaše pitanje, što ni sam nisam znao, ali jučer u razgovoru sa profesorom Ćorušićem je to iskrsnulo kao određena tema. Naime, trudnice su vjerojatno zbog prirode koja na neki način posebno brine o majkama protektirane. I navodno do sada znanstveni podaci ne ukazuju na njihovo znatnije oboljevanje. Dakle, postoji nešto vjerojatno u imunološkom sustavu što štiti trudnice, općenito u infektološkom smislu, pa tako i u ovom konkretnom slučaju. Dakle, to je nešto što ni osobno nisam znao, ali jučer sam se eto tako slučajno informirao. A na vaše daljnje pitanje za liječnike, da, nažalost, doista mogu konstatirati da pojedini liječnici, njih manjina, dakle, mislim da je riječ o jednom ili dvoje, kolega nisu se držali striktnih preporuka stručnog vijeća KBC-a Zagreb, koji je 5.3. izdalo preporuku da se ne putuje u inozemstvo. Isti liječnici po povratku u Republiku Hrvatsku nastavili su raditi, što nisam od njih očekivao. Objektivno, njihova odgovornost daleko veća nego od običnih građana iz dva razloga. Prvo, zato što rade sa bolesnim ljudima, i drugo, zato što znaju prijenose bolesti. Prema tome, od kolega na neki način mogu reći da to nisam očekivao i kao liječniku i kao ministru žao mi je što se to dogodilo. Ono što je dobro u čitavoj priči, da su epidemiolozi odradili svoj posao, kao što i kolega Capak tvrdi, odgovorno i promptno, da otprilike 128 liječnika, sestara i bolesnika izolirano. Ono što je dodatno dobro, ali samo sticajem okolnosti, da osim kardiološke intenzivne njege, nijedan drugi odjel ili, što smo jučer govorili, sala za intervencije nisu pogođeni ovim događajima. Ponavljam, to je sticaj okolnosti i nadalje apeliram na sve naše kolege da se ponašaju jednako odgovorno kao i građani. S tim da dodatno ponavljam, mi imamo i veću odgovornost. Kolege koji su to napravile snosit će svoju zakonsku odgovornost i vjerojatno će biti sankcionirani unutar naših strukovnih organizacija. Ono što se nadam i vjerujem da je ovo izuzetak i da ovo ponašanje neće narušiti povjerenje u najveći dio hrvatskih zdravstvenih radnika koji vrlo požrtvovno obavljaju svoje radne aktivnosti i služe našem narodu u pružanju zdravstvene zaštite. Dobro, jeste već prijavljeni Hrvatskoj liječničkoj komori, mogu li ostati na neko vrijeme bez licence? I drugo pitanje, vidimo da su nam parkovi prepuni djece. Treba li ograničiti to druženje u parkovima na najmlađih na otvorenom? Ovako, da, to pitanje sa djecom se nameće stalno i mnogi me pitaju. Dobro je da su djeca na zraku, to je više nego povoljno, međutim nije dobro da se međusobno znatno druže i da međusobno komuniciraju. Odgovornost je ne na djeci, nego na njihovim roditeljima. A mi samo možemo još jednom ponoviti apel, da apeliramo da se izbjegavaju, dakle, javna okupljanja i intenzivno druženje, jer je to najsigurniji i de facto jedini mogući način širenja zaraze. Ako budemo dovoljno disciplinirani i pratimo ove preporuke o potrebi održavanja interpersonalne distance, o potrebi pranja ruku, o činjenici da tim rukama ne dodirujemo usta, nos ili oči, mi smo napravili puno. Možemo izdati i preporuke za roditelje, međutim, onako, gledajući koliko ponavljamo ove upute, za očekivati bi bilo od ljudi koji brinu za zdravlje svoje djece da malo razmisle o tome. Evo, još jednom svima ponavljam te preporuke, dolazi nam vrijeme značajnijeg porasta oboljelih, čuvajmo i sami sebe i našu djecu i poglavito naše starije. Još za djecu, s obzirom da oni i ne oboljevaju, i nije toliko važno jer nije zabilježen neki slučaj u djeteta zdravog bez nekakvog drugog patološkog opterećenja da bi značajno obolio. Međutim, ova preporuka se, kao što stalno ponavljamo, poglavito odnosi na naše starije. Ako možete reći, koliko je točno liječenja onda zaraženo? Evo, sad ćemo reći kolega Sapa. Sanja, ajde dođi molim te do kamere da ministri ne gledaju tamo. Please tu dođi, please. Dođi s njima. Dakle, prvo bih samo što je htio kratko osvrnuti na boravak na otvorenom prostoru. Dakle, poznata je stvar da se respiratorne kapljične
infekcije, prema se u zimsko doba dok više boravimo u zatvorenom prostoru i dok su prozori zatvoreni i dok se kapljice i aerosol koji izdišemo, kašljamo, kišemo zadržava u zraku, drugi ljudi udišu taj aerosol i infektivne kapljice i na taj način oboljevaju. Boravak na otvorenom prostoru se preporuča, jer na proljeće, u ljeti, kad više boravimo vani, tada se kapljična infekcija ne prenosi. Dakle, bolje je da se boravi vani, međutim, treba izbjegavati ovaj socijalni kontakt, što je ministar dobro naglasio, dakle, treba izbjegavati da ono što mi stalno govorimo u definiciji socijalnog kontakta, da se previše približimo jedni drugima na manje od 1 metar, da kišemo i kašljemo u druge i da razgovaramo potrebno je ograničiti taj socijalni kontakt na što kraće vrijeme, jer 15 minuta znači da je ostvaren socijalni kontakt temeljem kojeg se može prenijeti bolest. Dakle, interesira vas broj liječnika koji su u ovom trenutku oboljeli, dakle pozitivno na testu, ta brojka je 6. Što koliko se dođe do većeg broja liječnika? Naravno, već sad naši liječnici radi dobar posao, ali Vlatkoviću, dođi tu do kamere, halo. Količina posla, koliko onda naš pravosudni sustav u tom slučaju će biti opterećen i koliko dugo će u tom slučaju moći završiti? Pa s obzirom na broj liječnika u ovom trenutku, ukoliko ostanemo na ovo, pa i znatno višem broju, neće biti nikakav problem, ali vidimo što se desilo u okolnim zemljama, stoga već jedno mjesec dana šaljimo preporuke, vrlo jasne preporuke našim zdravstvenim ustanovama sa ciljem ograničavanja boravljenja u inozemstvu, sa ciljem izbjegavanja službenih skupova, sa ciljem izbjegavanja putovanja, isto tako naputke zdravstvenim ustanovama sa ciljem edukacije, čemu ste i sami svjedočili svih zdravstvenih radnika, prema tome s naše strane radimo na tome, ali naravno da ne možemo utjecati na eventualno neodgovorno ponašanje pojedinaca. Mislim da je hrvatski zdravstveni sustav, s obzirom na svoju veličinu, broj kliničkih zdravstvenih ustanova, broj bolnica, broj liječnika, mislim da može odgovoriti ovakvim izazovima. Osim toga, evo, jutro sam se čuo i s kolegicom koja je pozitivna, ona se osjeća jako dobro, pozitivna je u svemu skupa i rekla mi je sljedeće, ja ću je citirati i zahvaliti se na svemu onom što je do sad radila, na njenom promišljenju, a to je možda i dobro što sam na početku ovoj ugroze oboljela, možda i se oporavim u roku 2-3 tjedna pa ću služiti svojim pacijentima nakon što prođe prvi val, jer smo rekli da to može biti do kraja 5-6 mjeseca. Tako da ti ljudi nisu izgubljeni za duži period, ukoliko ne bude naravno nekih komplikacija u njihovoj kliničkoj slici. I apsolutno je to pojava koju bi trebalo spriječiti na svaki mogući način. Mi to i radimo, međutim budite sigurni da će biti i dalje takvih zbivanja. Evo i jedno potpuno slučajno zbivanje jutros u infektološkoj klinici je to da je u jednom trenutku nešto se dešavalo sa bolesnikom koji ima sumnju na korona infekciju. I jedan naš vrhunski liječnik je, ne štedeći sebe, opremljen, ušao iz mjera predostrožnosti u tu sobu, međutim u tom trenutku mi se vizir malo poremetio. To su dakle okolnosti na koje vi ne možete utjecati i spadaju u rizik posla. Međutim, ovako neodgovorno ponašanje je druga priča i to je potpuno drugi aspekt svega ovog sluta. Nije 120 kolega, 28 mislim da je liječnik, ostalo su sestre i pacijenti, prema tome u ovom trenutku funkcioniranje zdravstvenog sustava nije poremećeno u ovom trenutku niti najmanje moguće. A za daljnje postupanje postoje institucije, ja vam u ovom trenutku ne mogu reći kako će korake komora poduzeti, ali vjerujem da će one biti u skladu sa svim propisima koje vrijedi. Mogu samo da reći dobro gdje za ovaj incident koji je rekao ministar, nisam stigla ni prenijeti, taj bolesnik nije pozitivan na koronu i naš kolega je slobodan i može dalje. Znači, što se tiče samoizolacije, odnosno neozbiljnog shvaćanja isto od strane građana, kako se kreće broj prijava pred kršenje samoizolacije, jesu li se građani uozbiljni? Pa ja bih kazao da jesu. Jutro sam iznio brojke, večeras nemam neke svježije brojke, sigurno da je taj broj porastao jer se cijeli dan radi. Dakle, policija ima jednu novu tehnološku mogućnost koja u bilo kojem kontaktu ili na bilo koju dojavu
praktički automatski može utvrditi da li se radi o osobi koja je dobila rješenje za samoizolaciju. S obzirom na činjenicu da raste broj osoba koje su stavljene u režim samoizolacije, mi imamo u pripremi i nova tehnološka rješenja kojima ćemo sigurno pomoći našim epidemiolozima u njihovom poslu, u traženju, odnosno trasiranju kontakata koje su osobe koje su suspektne ili pozitivne na testu za koronavirus. Koja su to tehnološka rješenja? Tehnološka rješenja bi trebala biti predstavljena, zapravo pravna forma bi trebala biti na sljedećoj sjednici vlade, a kasnije to ide u realizaciju. A sigurno je da ćemo vam dati neka tehnička objašnjenja o tome kako će se raditi taj posao, s obzirom na činjenicu da nije više dovoljno samo raditi isključivo prema dojavama i prema kroz redoviti posao svih rodova policije, već i na druge načine koji se danas već koriste u cijelom nizu zemalja. Ovo je neko naše rješenje koje mislim da će biti dobro. Ministre, što se našim državljanima koji se nalaze u stranim zemljama, konkretno mi smo stupili u kontakt s dvije cure koje su u Maroku, kažu da su se trebali vratiti sa austrijskim avionom, međutim, Belgijanci njega imaju prednost i one sad zapravo se ne mogu vratiti, ali veleposlanstvo su im rekli da se sad same snalaze. Što je činiti? Ja ne znam za tu informaciju iz veleposlanstva. Znam da je ministar vanjskih i europskih poslova, gospodin Grlić, nas je na kraju sjednice vlade upoznao sa time. S obzirom da smo mi zemlja koja predsjeda Vijećem Europske unije, mi na neki način koordiniramo i konzularne poslove na razini Europske unije. Siguran sam da će se naći rješenje. Ako može za srcu Markovića žena pitanje, kako ova starija gospođa, 81-godišnjakinja Zaboka, kako je njezina stanje? Ono što sam dobila informaciju od kolegice prije nekoliko sati je dobro. Ministre, osim ovih restrikcija koje ste najavili o zatvaranju objekata, spremaju li se kakve prometne restrikcije? Pa, u ovom trenutku, kako govorimo o prekograničnom prometu, on će se sve više svoditi na promet roba, teretni promet i eventualno izuzetke. Tu ćemo naravno slijediti preporuku struke, prije svega epidemiološke. Što se tiče cirkuliranja, ako mislite na hrvatskim prometnicama, postoji naravno međugradski, postoji i gradski prijevoz. Što se tiče gradskog prijevoza, o tome ćemo sigurno u sljedećim danima morati donositi posebne preporuke, upute, odnosno odluke. Ako je to, hvala vam.